poštovani predstavnici medija, obratit će vam se potpredsjednik Vlade i ministar unutarnjih poslova Davor Božinović na temu požara na ovom području. Potpredsjedniče, izvolite. Dobar dan. Evo sad smo imali sastanak sa stožerom civilne zaštite Šibensko-kninske županije i grada Šibenika, tu je načelnik stožera gospodin Mileta. Naravno, glavni zapovjednik županijski zapovjednik. Istoku, vrlo velika površina, međutim, sa koordinacijom svih snaga koje su objedinjene na terenu je razgledana neposredna opasnost za ljude. Ono što je najvažnije kod svake nesreće, to vrijedi naravno da danas nema ljudskih žrtava, imamo tri vatrogasca koji su zatražili dječaku pomoć, mislim da su se nadukali njima, ali su se odmah nakon toga vratili svojim zadaćama. Jedna osoba je doživjela neku lakšu ozljedu jer je neko osobno auto naletilo na gospodina, međutim nije ni zatražio dječačku pomoć. Što se tiče objekata, odnosno imovine koja nam je drugi prioritet, tu je došlo do oštećenja na 7 kuća, 4 krovišta i 3 fasade, dakle to je nešto što će se sigurno riješiti. Kada se cijela situacija smiri, 7 automobila je izgorilo, tek treba utvrditi jesu li svi bili ranije u voznom stanju. Također i nešto manjih gospodarskih objekata, čini mi se 2 ili 3. Dakle, žrtava nema, imovinska šteta prema onome što sad možemo vidjeti, barem kad govorimo o osobnoj imovini, bilo da su to kuće, bilo da su to gospodarski objekti ili vozila, nije velika. I evo, sad su snage usmjerene naravno prema ovom dijelu gdje je još gori, a to je smjer prema Alini, odnosno dalje prema Primoštenu, prema onome što sam čuo od vatrogasnog zapovjednika. Trebalo bi se to večeras spriječiti, zaustaviti širenje sa ovog područja, međutim, dosta toga će ovisiti o vremenskim prilikama, hoće li biti bure, hoće li ona biti jača. Ovo danas je bilo orkansko, odnosno na nebu imali 8 zrakoplova, 5 kanadera i 3 air traktora. Ne sjećam se da je to zaključeno da smo imali jednu pozorišnu zračnu snagu. Evo, ja se stvarno zahvaljujem svim sastavnicama iz sustava civilne zaštite i domovinske sigurnosti koji daju svoj maksimum, jer da ga ne daju, sigurno da ne bismo sad ovdje
razgovarali na ovaj način. Naravno, treba zadržati i fokusiranost tijekom noći i gledati da se ovaj požar ugasi i sanira, tako da se ne širi dalje, pogotovo prema drugim mjestima ovdje koja su susjedna. Što se tiče evakuacije, u jednom trenutku je dio stanovnika evakuiran. Zapravo dobrim dijelom su se i sami snašli, organizirano se javilo na smještaj, mislim, 11 osoba, radi se o tri obitelji, jedna iz Slovenije, dakle to su turisti sve, dvije iz Bosne i Hercegovine, oni su smješteni u Borani Valdekin, u Šibeniku, što se tiče kampa i ovdje u blizini, njega su ljudi napuštali, neki se vraćaju uglavnom. Evo, otprilike to je situacija. Bilo je u jednom trenutku dosta napeto, dosta kritično. Požar je praktički ušao u mjesto između kuća, ali koordiniranim i snažnim angažmanom od prije svega vatrogasaca, ali i zračnih snaga Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, situacija je mirnija nego što je bila. Dobro, uzrok požara znam da je rano govori, znam da će ga utvrditi policijski očevid, ali znate kako ljudi ovdje kažu, krenu vrućine, pa jako jugo, pa imamo onih ljudi. Čujte, ja ne mogu o tome spekulirati, kao što ste sami rekli, načelnik policijske uprave, gospodin Santini, me izvijestio da je se zapravo krenulo sa očevidom i to je proces koji će i potrajati. Znamo da je problem sa očevidima kad su u pitanju požari taj da dobar dio onoga što bi trebao biti dokazni materijal izgori. Međutim, postoje i druge metode policijskog rada, tako da se nadamo da će on biti u stanju reći što je zapravo bio uzrok tog požara. S obzirom kako će se razvijati ostatak noći, vjerojatno imate projekcije kako će puhati, u kojim sada zonama je najkritičnije, prijeti li opasnost u jednom trenutku noći se približi nekim drugim naseljima, ali za sada to sve ostaje samo onda? Upravo sam o tome govorio, dakle ovdje prema Kalini je raspoređeno 60 vatrogasaca i oni će ostati cijelu noć, oni i gase požar, ali naravno tu su da prate razvoj situacije, po potrebi će onda pojačati snage, da se naravno da za tim neće biti problem, ali ok, hvala.